Dragi gledatelji HNK Rijeka TV-a, dobrodošli u nove nogometne čakule. Danas je s nama Tomislav Turčin. Tomislave, dobar dan, dobrodošao. Nalazimo se u Opatiji, u telesoterapiji, gdje se oporavaš od ozljede. Kako napreduje oporavak? Dobar dan prije svega. Da, nažalost, desila se ta ozljeda, no evo, već sam tu skoro 3 tjedna u Opatiji, u telesoterapiji. Napreduje super, svi su zadovoljni, pa tako i ja. Štake sam odbacio, počeo sam s malo agresivnim treninzima. I nadam se kroz nekih 2 do 3 tjedna laganom treniranju s loptom. Što se točno dogodilo i o kako se ozljedi radi? Radi se o prijelomu fibule, znači kosti ovoga koja spaja se uz globu. Desilo se stizanje jedne lopte i nezgodno stajanje, ajmo reći, prevelika sila na tu kost i jednostavno je pukla po dužini. Sutradan sam odmah u Mostaru obavio operativni zahvat, stavljeno je 7 vijaka, pločica. I to je držalo, znači, kosti koja je sad, ja se nadam, već zarasla. S obzirom na prognoze, kada možemo očekivati opet na travnjaku? Pa ja se nadam sada, znači, od zime da ću već početi lagano sam, znači, vraćanje kondicije i snage i da sam na pripremama zdrav kao i prije. Jesi odmah znao da se radi o teškoj ozljedi s obzirom na situaciju koja se dogodila? Pa iskreno i ne, i doktori su bili u čudu, znači, u NK Široki Brijeg, jer ja sam poslije preloma hodao do klupe. Znači, to nisu mogli vjerovati. Pukla kosta, ja sam hodao. No, međutim, sutra dan na rengenu potvrdilo se najgore, znači da je pukla kost i više nije bilo povrata. Ozljeda nikad ne dolazi u dobrom trenutku, ali ovo je baš za tebe bio krivi trenutak. Dobro si krenuo u sezonu, pogodak u kvalifikacijama Europske lige, krenula je Premier liga u Bosni. Kako su tvoje bilo očekivanje od ove sezone i što sada očekuješ nakon ove ozljede? Pa i da, dobro je krenulo sve, čak i u sezoni smo uzeli maksimalni broj bodova. Čak sam se ozlijedio u utakmici 6-0 koju smo dobili. Znači, sve je bilo idealno, no evo, glavu gore, vraćam se drugu polusezonu, cijelu mogu odigrati. Utrka, ajmo reći, još tamo Lila, znači može se ući u Europu i sve. I vjerujem da ona ekipa u Bosni može, znači, napraviti velike probleme, ajmo reći, sada prvom na poziciji. Kako si se snašao u Širokom Brijegu? Kakav je grad, kako su navijači, kakav je klub? Ha, klub je ok, manji od Rijeke naravno, ali grad je manji, svi se znaju, ajmo reći, navijači su odlični, idu na sva gostovanja, većinom ovoga, jedni od boljih u Bosni. Navijači su me zavoljeli, ajmo reći tako, i ja sam sretan tamo, ajmo reći tako. Osim terapija koje provodiš u Opatiji, telesoterapiji, kako provodiš vrijeme? Pa iskreno najviše na PlayStationu, znači s prijateljima ovoga igrice, ali znam i otići prošetati tu dolje, znači do centra Opatije na kavu, malo kolač ili nešto. Često da ubijem vrijeme na plažu, sjest, nazvati roditelje ili tako nešto. Nakon ozljede stigle su puno poruka podrške, ko ti se sve javio, kako su poruke stizale? Da, dosta ljudi se, znači, javilo sa porukama podrške, od navijača Širokog do klubova samih, znači NK Rijeka i Široki Brijeg. Naravno, tu su djevojka, obitelj ovoga, koji su najveća podrška. Oporavili ste u telesoterapiji, kako si zadovoljan, uvjeti i svime? Ma, uvjeti su, znači, nekad i zaboravim da sam u bolnici, koliko je lijepo ovoga, znači, kao da je hotel, zahvalim se, naravno, NK Rijeci na smještaju, na cijelom ovoga slučaju što se brinu ovoga. To je to, ništa više. I jednog dana, ako se budeš prema planu, nadamo se da te vidimo u dresu Rijeke. Kako su tvoje nekakve želje, planovi za idućih nekoliko sezona? Pa ja se nadam, znači, da ću sad u Širokom skupiti potrebno iskustvo, znači igranje u drugim ligama, drugčije je to sve, naravno. I nadam se iduće sezone na pripremu da ću se nametnuti novom treneru i ostati u Rijeci. Tomislav, prije svega želimo ti da se što prije oporaviš od ozljede, puno zdravlja u budućnosti i da te jednog dana vidimo u dresu Rijeke. Hvala vam puno.